sa smiješkom u ring sa fluorescentnom gumom za zube, Mario Jagatić protiv 15 godina starijeg protivnika, čovjeka koji se tukao po mnogim ringovima Europe, Siniša ala Vanja. Vidjet ćemo što može definitivno manji, a ovako samoanske građe, mogu bi reći, ala Vanja, da li je takve brade, da li znaš? Ha, ne znam, ali znam da takvi udarci, da takvi borci znaju udariti jako nezgodne i jake udarce. Nadam se da će Mario Jagatić držati svoju distancu i da vidimo. Super teška kategorija, Siniša ala Vanja, Mario Jagatić. Borba. Krati distancu, ala Vanja odmah, ali Jagatić ga navlači ovdje na koljena u nezgodnoj poziciji. Dobro, sve pod kontrolom još uvijek. Srlja ala Vanja, čini mi se, za iskusnog borca, ili je to dio taktike? Ne, ovo je potpuno srljanje, otvaranje, radi korake prema naprijed. Jednostavno, s nekim trkačim koracima pokušava skratiti distancu između njega i njegovog protivnika, što Jagatić za sada uspješno kažnjava. Pokušaj lijevog direkta. Evo opet to neki naleti ovdje, ali nije to ništa ozbiljno što može ugroziti Jagatića. Evo desni overhand. Ala Vanja za sad djeluje kao da je on manje iskusan i mlađi borac u ovoj borbi i kao da nema rješenja za visinu Jagatića. Vidimo, čak ovdje pokušao doći do klinča i sad su dva jako opasno koljeno ovdje bilo. Dobro radi koljenima Jagatić ovu borbu. Evo ponovo je naletio ala Vanja na jedan lijevi direkt. Koljena su nezgodno oružje, pogotovo ako se toliko više od svog protivnika. Najbolji MMA borci posljednjih deseta godina. Desni overhand je sad napravio posao. Evo nepošten udarac ovdje, nepošten udarac sa strane Jagatića. Što će sudac reći, ovdje ovo Jagatić nije smio napraviti, može i prekinut borbu zbog koljena u ovoj poziciji. Evo sudac zaustavlja borbu. Ovdje čak sudac po meni malo sporo reagirao, treba odmah zaustaviti meč. Vidimo puknuće uha s lijeve strane. Ovo može biti opasno. Možda je Bubnjić puknuo ala Vanji, definitivno puno krvi. Zove liječničku pomoć. Ovo će biti ozljeda moguća da će zaustaviti meč. Ako se ustvrdi da je ta ozljeda nastala nepoštenim udarcem od Jagatića, može doći do automatske diskvalifikacije s čime bi ala Vanja ušao u polufinale. Ali samo ako je došlo do radi udarca koji je nepoštenog udarca da je to izazvao. Evo vidimo taj desni swing. Desni swing je ono što je napravilo štetu na ala Vanjinom uhu, ali zbog toga koljeno je došlo u drugo uho. U drugo uho. Pa ne znam, evo ja sam danas možda malo zakasnio s reakcijom kod ovog udarca nedozvoljenog. Pa su mi rekli da sam pogriješio, ali sve se ispravilo na vrijeme. Jagatić nestrpljivo čeka odluku sudačke komisije, da vidimo, definitivno glup potez Jagatića, ide mu se ispričati. Imao je praktički dobiven meč kojeg sada može izgubiti zbog glupog poteza. Ona je bila gotova borba, ona je bila još dva udarca i sudac bi ovako i onako prekinuo. Ne znam zbog čega se odlučio na takav nesportski udarac i vjerujem da će ga sudci kazniti sa diskvalifikacijom. Oho, mi ono zvonik. Pa jednom da Gubnjić nije otišao. Još šta, rasječeno ili samo još šta je? Molim? Samo rasječeno. Samo rasječeno. Dobro je. Unutra mala ranica, kjerovani. Ali nije ništa. Znači unutra nije? Ne. Samo ovo na uši? Samo na ušku. Dobro. Moram te diskvalificirati pred nezvoljenog udarca. Evo ga, diskvalifikacija. Ala Vanja ide u polufinale. Nažalost. Diskvalifikacija. A Jagadić je imao gotovu pobjedu u svojim rukama. Mislim da je on trenutno sad fizički bio bolji, ali za 4 mjeseca stiže zmaj. Sve ću da popravim. I onda dolazim da popravljam drugi. Gle, izgubio je.
Evo, nevjerica Jagatić, ali svjestan je da je napravio glupost. Odlično je radio koljenima, momak, pokazao je dobar spektar i boksačkih tehnika, ali nevjerojatno je glupo izgubio. Definitivno je pokazao puno veću kvalitetu. Upotrebljavanje udara s koji se nije smio, znači to je koljenom u glavu protivnika.